Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan. Danas krećemo s gledanjem jednog od najboljih, a neki kažu i najboljeg hrvatskog filma pod naslovom Tko pjeva, zlo ne misli. Nećemo ga gledati samo danas. Za ovaj film su predviđena 3 sata, pa ćete ga i tako i vi podijeliti u 3 dana. Prvi dan pola sata, drugi dan drugih pola sata i treći dan trećih pola sata. Nemojte odmah odgledati cijeli film jer ću vam svaki dan davati posebne zadatke. Dakle, krenimo od početka. Prije gledanja ovog filma razmislite što mislite o uzrečici tko pjeva zlo ne misli i slažete li se uopće s tom uzrečicom. Nakon što ste razmislili, slobodno stisnite pauzu ako vam treba više vremena za razmišljanje. Na YouTube-u pronaći ćete cijeli film Tko pjeva zlo ne misli. Nakon što odgledate uvodnu špicu, odgovorite na sljedeća pitanja, a molim vas i pitanja i odgovore zapišite u svoju bilježnicu. Prvo što trebate zapisati kako započinje film, zatim koji je podnaslov filma, prema kojoj noveli je snimljen film, tko je scenarista, tko je redatelj ovog filma. Iz fotografija s uvodne špice zaključite u kojem će se gradu događati radnja i ispišite imena glavnih glumaca. Prije nego krenete s gledanjem, pojasnit ću vam neke važnije pojmove. Kad kažemo glazbeni film ili pojam koji se češće koristi musical, je zabavno scensko djelo s govornim dijalozima i glazbenim točkama. Posljednji veliki musical koji je osvojio publiku bio je La La Land. Scenarist je pisac filmskog ili kazališnog scenarija, odnosno priče po kojoj se snima film s dijalozima. A redatelj je osoba koja vodi proces snimanja filma te daje upute glumcima. Prije nego krenete gledati film, također je važno pojasniti manje poznate pojmove. Franjo, jedan lik u filmu, često spominje Abesiniju, to je Etiopsko carstvo Etiopije i Eritreje. A molim vas da obratite pozornost na vergal, odnosno instrument ili glazbenu kutiju koja se pojavljuje u sceni kod crkve. Vidjet ćete da taj vergal u rukama drži jedan stariji gospodin. Prije nego krenete gledati prvih pola sata filma, još nekoliko riječi. Mina u prvih pola sata spominje rečenicu nastavak od Zagorke i to govori kada govori o novinama. Zašto? Zato što su romani Marije Jurić Zagorke izlazili u nastavcima u dnevnim novinama. Zatim, kad Franjo odlazi kod žnidarišća, nakon što si popije rakijicu 2, kaže zapiši na račun. Naime, prije, nekada, dakle u vrijeme kada se događa radnja ovoga filma, to su 30. godine 20. stoljeća, moglo se zapisati na račun ono što ste potrošili. Dakle, niste odmah morali platiti, ali ste u nekom trenutku, kada bi sjela plaća, svakako otišli i podmirili dug. Također, obratite pozornost na kulturu putovanja vlakom. Pazite kako oni tamo pjevaju i kako sa sobom nose hranu. Jedan pak drugi lik, gospon Fulir, stalno govori kiss die Hand, a to znači ljubim ruke. Jedan vrlo značajan citat iz ovoga filma jest kada Franjo kaže kad me vidite, možete mi se nadati. Zapamtite tu rečenicu. Eto, a sada krenite i uživajte u prvih pola sata filma Tko pjeva, zlo ne misli.